Evo ga, najnovi primjerak za Mr. Spanić. Sunny Sky motorčiki. Nova zverka. Ćemo istestirat kako mali ide. Lagani preview. Ništa majko, ajde malo snimi, jer kurac, budi koristan jebe. Evo što je njega. Šta ti čovjek, samo avioni jebe. Heli rul, a zašto uvijek majice? Kud toliko majice? Ne jebi ga. Ja, slika je super čovječe, nema ni malo ovih. Idemo jedan low pass. Pa šta tako brzo ideš? Šta će kad ide jebote? Isto znaš kako leti ovaj nazaj igra. Pre strašno kako ovo ide. Odlično.